sredinu i isključenje. Prvo isključenje na utakmici za Jakšu Kadiveca. Prvo isključenje za Burića. Jedan gol, jedno isključenje za sada uz Burićevo ime i pogodak. Pogodak, 1-1. Cović, Butić. Opća je u sredinu, odlično proigravanje i Kasuca, Jerko Marinić-Kragić i pogodak 2-1, Brumnjak. Dobra lopta za sredinu, izvrsna lopta za sredinu i to je pogodak. To je pogodak. Ide Jadran. Dobra lopta, sjajna lopta. Dakle, igrač više sada za Jadran. Lijepa pozicija. Jako dobra pozicija i ovo se ne promašuje. Ovo se ne promašuje. U posjed Jadranaša. Zović. Čagalj. Kragić. Kako taj čovjek pogađa. Lijepa, lijepa lopta, iskorišten igrač više, napravi i na... ...poraditi na preciznosti, na pucanju barem, jer čak ne stignu ni pucati igrači njegovog sastava. Ali, evo, kao da me sad htio demantirati, demantirao me Tim Brug u sredini, ispred vratiju. I evo sada, potpuno čista situacija za Jadran. I nije gol! Nije gol! Ili je? Je gol! Je gol! Poluvremena, kraj druge četvrtine. Nisu se neki igrači čak ne vratili. Potpuno sam s druge strane je igrač primarja, Tim Brubnjak i gol! Gol, gol, gol! Isključen je bio Vuković. I gol. I gol. Vaga je. Mirno mogu Splićani prema golu primarja. Evo ga, lijepa prilika i naravno ovo se mora iskoristiti. Rino Burić, drugi njegov pogodak, otvorio je Rino Burić seriju. Opasni su s koje god pozicije gledate igrači Jadrana. Evo, evo, evo. Kako lijepo to, bez ikakvih problema. Mogao bi on još bliže možda prići i otvorena mu je šansa, ali ponovo predaleko. I ovo je dobra prilika za Brguljana, naravno. Igrača Jadrana napred, svi su dosta polagano plivali prema napadu. Bukić. I on može potegnuti. Luka Bukić, 11-5. Čagalj. Lijepa lopta, lijepa lopta i pogodak. Sjajno za Marinića Kragića. Jadrana igrača primorja da je to gotovo po nemoguće znači. I onda ostaje ono rješenje, pucanje izvana. Mora će se sad napraviti. Brguljan i pogađa. U zadnje se... Jadran. Drugi put u ove četvrtini. Sedmi put ukupno i kakva lopta. Kakva je prekrasna lopta, dodavanje na dvije strane za Duju Pejkovića. Cijela i gol. Ide naprijed primarje. To je dobra prilika, to je dobra prilika, tako treba igrati. Kombinacija Jadranaša, sigurni su u sebe, to se vidi u svakom detalju. I kako je ovo sada ušetao većih mogućnosti primorje, pokušavaju nešto, ali nijedna lopta još nije išla u sredinu, nijednom centar nije bio taj koji je pogodio, a evo ga sada, događa često, ali im se dogodilo i sada lijepa lopta za Terilea, on može prvo
dobro otplivati, drugo zna pogoditi i treće, to je i napravio. Kask. Ide naprijed Rino Burić. Sam je potpuno nečuvan, može oni pucati odavdje i pucat će. Rino Burić, četvrti, moraju i pucati. Ne usudi se nitko, imam osjećaj. I usudi se. Usudi se i pogodak je. Iskoristio.